James Allen, 17. siječnja. Ne uznemiravaj se rezultatima i ne brini se zbog budućnosti. Uznemiravaj se vlastitim nedostacima i pobrini se ukloniti ih. Znaj ovu jednostavnu istinu. Loše ne može proizići iz dobra, a dobra sadašnjost ne može iznjedriti lošu budućnost. Nadstojni si vlastitih djela, ali ne i rezultata koji izviru iz njih. Današnja djela donose sutrašnju tugu ili radost i zato pozabavi se svojim mislima i djelima umjesto da se baviš onim što možda dođe, a možda ne dođe. Jer onaj čija su djela dobra ne zabrinjava se zbog rezultata i ne plaši se budućih zala. Uistinu, zakon vlada oduvijek i zauvijek, a pravda i ljubav njegove su vječne poslanice. Zbori jedino istinite i iskrene riječi.